Radija Marija Radio Marija U Radio Marija si Marija dragi slušatelji, dragi gledatelji emisije Arka, svima vama srdačan pozdrav iz našeg Međugorskog studija. E, Evo, otvaramo na neki način novu sezonu, ovo je već druga emisija e, u ovoj novoj sezoni i sa nama je naša današnja draga gošća, ona se zove Amy i ja bi svakako svima vama preporučio da ostanete uz nas u ovih nešto manje od sat vremena jer će nam Amy govoriti o svojim problemima, poteškoćama koje je imala u životu, a to se uglavnom tiče alkohola, ovisnosti o drogama, zatim bila i seksualno napastovana. Ima tu svega, a sve se promijenilo i njen život je krenuo nabolje sa dolaskom u Međugorje. Što se sve točno dogodilo, uskoro ćete saznati, a za početak mi i ja ćemo izmoliti se našoj nebeskoj majci, ćemo se pomoliti kao i svaki put da nas prati njen zagovor. I još bih rekao jednu stvar, Uh, znači, Emi je iz Irske, ona će pričati na engleskom jeziku, a ja ću polako za sve vas prevoditi ono što ona bude govorila. Ok, Emi, we can pray. Ja. Yep. In the name of the Father, Sina, and the Son, Duhra, and the Holy Svetoga, Spirit. Kame. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed I'm is the fruit, the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, God. Pray for all sinners, rešnike, now and at the hour of our death. Amen. O, evo, nakon molitve ćemo, uh, ćemo krenuti sada sa ovim um, Amy, can you present yourself from, from the beginning of your life, who you are, where are you from, uh, a little bit about your past? Uh, pitao sam Amy da se, da se predstavi i da malo nam ispriča uh, o svojoj prošlosti. Good morning, thanks for having me here. So my name is Amy Kearney, I'm 30 and I'm from Ireland, Dobar a place called iz malog Kilkenny. I'm 30 years old, I'm a social care worker. Ra sam I came to Međugorje for the first time in April of this year. I prvi put sam u Međugorje došla ove godine u četvrtom mjesecu. I came with a group from Kilkeni city, about 46 of us for one week. Došli smo iz, iz Kilkenija, iz Irske, samo smo tada došli na jedan tjedan, bilo nas je oko 46. And in that week my life changed. I samo zato, za ta jedan tjedan moj se život potpuno promijenio. So I grew up in a household with a single parent of five children. Uh, odrasla sam u domu uh, sa, jedno, uh, sa, jednim roditeljom i bilo nas je pet djece. Um, my father left when we were three years old due to alcoholism. Um, naš otac nas je napustio, men, nas, djecu i majku, uh, kada sam imala tri godine, a razlog bio alkohol. It was hard for my mother to cope

having dinner with mom and dad at the table and i was longing for that closeness and that love ikad sam odrastala i idući vani osjećala sam kao da mi nešto nedostaje kao da fali jedan dio mene jer sam puno puta vidjela djecu sa oba dva roditelja da na primjer idu u restoran da jedu zajedno da se druže i to je stvarno meni bilo teško i felt there was something missing i felt that I was longing for something but I didn't know what it was at the time. Znala sam da mi nešto nedostaje i, i osjećala sam i čeznula sam stvarno za nečim, eh, ali tada nisam mogla prepoznati o čemu se tu radi. Only as I got older, I realized it was the absence of having a father in the family. Ali kako sam postala starija, eh, shvatila sam tada da je to u biti razlog toga je odsutnost oca u obitelji. So as I grew up from the ages of 15 onwards, I was introduced to drink and to alcohol and drugs. I kako sam kada sam napunila 15 godina i od 15. godine pa nadalje ušla sam u svijet uh, alkohola i droge. I started drinking first and

and not be in the pain anymore. Tako dok sam išla u školu, čitav taj tjedan sam štedila nova znajući da dolazi vikend i da ću kroz alkohol, da ću tu odagnat bol koju sam nosila u sebi. So I, I hid it very well. I did it for many years from the ages of 15, 15 to 17 after I finished school. Znači to sam jako dobro krila od sviju i, i to tako sam živjela uh, neke dvije godine na taj način od, od 15. godine pa do 17. nekad dok nisam završila srednju školu. From 17 to 18 onwards then in drugs was introduced. Od 17. godine pa nadalje ta ušla sam i u svije droge. I went to college after high school. But after college, my mom got ill with cancer. Uh, nakon srednje škole sam upisala fakultet, ali nedugo nakon toga moja majka se razboljela i dobila je rak. I felt like my world was turned down. I mislila sam i osjećala sam kao da mi se svijet okrenuo na glavačke. I felt that because a father had abandoned us, I was going to have the same recurrent feeling that my mother would have left. Uh, i osjećala sam se tada kako nas je naš uh, otac napustio, ti su mi se osjećaje vratili i mislila sam da će nas napustiti, da će me napustiti majka. The only way I, I could cope was keep and keep drugs. Jedini način kako sam se mogla nositi s tim je da se nastavim drogirati i piti alkohol. So that continues. Um, thankfully, my mother got well. And I got an opportunity to go travelling. I got an opportunity to travel to Thailand. While there, I met people from Australia, knowing that it was a place that I've always wanted to go. i tu sam upoznala ljude, puno ljudi, između ostalog upoznala sam i neke ljude iz Australije i Australija je bila mjesto stvarno gdje sam ja željela otići. So, having a brother living in Australia, I found the opportunity to go, so I left in 2019. I kako je već moj brat živio u Australiji, Otvorila mi se prilika da i ja odem tamo, imala sam tu želju i i otišla sam u Australiju 2019. I thought of it as an escape, escape from all the pain I was dealing with in my heart in my head. To onato sam gledala kao na bijeg, bijeg od od uh, boli koju sam nosila u u, u sebi, u svome srcu. So I went, my family were so happy that I was starting a new life. I tako sam otišla, moja obitelj je bila jako sretna i mislili su da ću tako započeti novi život. But did I didn't know my problems would follow me. Ali gdje sam god otišla, moji problemi su me e, pratili. I got to Australia and the same things happened. I started meeting new people that I, I could go drinking with and take drugs with. I došla u Australiju i sve se nastavilo kao i prije, upoznala sam nove ljude i ja sam nastavila uh, piti i drogirati se kao i prije. I would work Monday to Saturday and just on the weekend I would still be out partying with the same groups of people. Radila sam od ponedjeljka do subote i vikendom sam uvijek partijala i zabavljala se sa istom skupinom ljudi. I was sending back messages back home that everything was great, it was a new life and I was happy, but I was dying inside. Sretna I zadovoljna, ali sam polako umirala unutar sebe. For your second year visa in Australia, you have to do farm work for 88 days. da bi uh, uh, za drugu godinu da bi dobili vizu morate uh, u Australiji raditi uh, you have to work um, farm work farm work like on regional a farm. work a, uh, re, jedan regionalni posao i onda dobijete vizu to get your second year visa for another year za još dodatnu godinu za drugu godinu so an opportunity arose where a friend had a banana farm in the east coast of Australia i došla je prilika jedan prijatelj je imao uh, farmu banana na istočnoj obali Australije i tu mi se otvorila prilika za, uh, da se zaposlim. So myself and a friend boarded a plane and we went to I prijatelj ja smo uzeli avion, ukrcali se u avion i otišli u grad koji se zove Vodname Cairns. Cairns. So we arrived and it was full of young people, young backpackers who just love to party and drink. I kada smo došli primijetila sam puno ljudi je bilo i puno uh, ljudi posebno koji su uh, putovali, koji su volili putovati svijetom i koji su partijali. I thought it was great, I had escape from my problems and keep drinking, I was numb the pain. ja sam mislila da, da je, to, prekrasno, da ću nastaviti Uh, I dalje uh, piti, on, da ću od svojih problema, ali nisam bila u pravu i sve je postajalo gore. Halfway during my regional work, 30 days in? Uh, na pola puta, moj uh, regionalni uh, ra, uh, re, šef, ajmo reći tako. Approximately. I drank a bottle of vodka and broke my tongue. Uh, video vidio je kako sam, uh, koliko sam pila i onda sam uh, pila sam u tom trenutku uh, how much? A bo, a liter. Liter of yeah, every day. No, that one, that, that one night. Nice. A jednu noć sam popila uh, jednu litru, jednu litru uh, vodke, samo znači za jednu noć i slomila sam uh, prst. So I couldn't keep working on the farm and had to leave back to Sydney. I, i, i nisam mogla više raditi iz tog razloga. Na farmi nisam mogla zadržati posao i onda sam se morala vratiti nazad u Sydney. I started to panic knowing that I had to get my year visa, that I couldn't go home to my I počela sam Ireland. paničariti jer nisam do kraja zadržala, uspjela zadržati taj posao i mislila sam da neću uspjeti e, eh, dobiti tu vizu, produžiti tu vizu za još jednu godinu i da će se morati vratiti kući. I was recommended another place in the outback in Australia to work in a, in a hotel. I, i predloženo je predloženo mi je jedno drugo mjesto eh, na jednom drugom mjestu u Australiji u drugom gradu eh, gdje bi mogla raditi to je bilo u jednom hotelu. So I arrived there and started working behind the bar. I kada sam došla tamo, uh, počela sam raditi u šanku, u, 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 u kafe-baru. I had free access to alcohol all day. I thought I was living the dream for free. Imala sam slobodan pristup alkoholu po cijele dane i mislila sam da je to ostvarenje svih mojih snova. Unfortunately, one evening, being there... I finished my shift at work. I nažalost, uh, jednu večer, uh, kada sam završila moju smjenu na poslu, I had my dinner and one glass of wine. Imala sam, uh, večerala sam i, i, i uzela sam jednu čašu vina. After drinking the glass of wine, I blacked out. Nakon, uh, nakon večere i što sam popila tu čašu vina jednostavno sam uh, sve mi se zacnilo više nisam znala za sebe. I woke up in a room alone. Probudila sam se u sobi i bila sam sama. In another bed that wasn't mine. U krevetu koji nije bio moj. Uh, sorry, was that your your uh, home or no? The place I was staying to je bilo znači mjesto gdje ona stala, ali u krevetu koji nije bio njen. I had no clothes on and not known where I was. Nisam imala na sebi nikakvu odjeću i nisam znala gdje se nalazim. Takvo sam stanju bila. I woke up crying and so confused. I probudila sam se tada kad sam to vidjela plačući i bila sam jako zbunjena. So I went down the stairs and asked people how I got home looking for information. Ispustila sam se dole i pitala sam ljude kako sam, znaju li oni uopće kako sam ja došla kući, imaju li tražila sam te informacije pošto sam imala ta, jednostavno tu rupu u sjećanju. I knew something was wrong. So I asked the owners to look at the CCTV of the hotel. Znala sam da se nešto loše dogodilo, osjećala sam to duboko u sebi i i tražila sam vlasnike toga tog mjesta gdje sam uh, živjela tada da pogledaju video nadzor da vide što se dogodilo It showed me being carried out of carried into the hotel with a, with a man wobbling very, very, very drunk. I vidjela sam kada su mi pokazali video nadzor vidjela sam da su me da me nosio uh, nosila jedna muška osoba a uh, i bio je on i on je teturao jer je bio jako jako pijan. We rang the police and they showed up and it now confirmed that I had the date rape drug was in my system. I ka zvali smo zvali smo policiju oni su došli i nakon nekih pretraga uh, potvrdilo se da su u, u mom organizmu su mi našli e takozvano to se zove droga za silovanje znači bila sam silovana you were raped and i confirmed in my mind that i was sexually assaulted I to je potvrdilo e, meni da sam bila seksualno napastovana it was the worst day of my life e, to je bio najgori trenutak u mom životu i didn't know what to do so i rang my brother from sydney to come collect me i tada nisam znala što da napravim i nazvala sam svoga brata koji je živio u Sidniju da dođe po mene i da me odvede u datle. Nobody else knew but myself and my brother. I, I kept the secret. Nikom ovo nisam govorila, samo sam to rekla svom bratu a, a, i držala sam to kao tajnu. I thought I could keep... I, I thought I could keep it quiet and secret as I suppressed my feelings all my life. I, I, mislila sam da ću to držati, ako držim ta, kao tajno, ako ne budem govorila o tome, da ću potisnuti te osjećaje, te ružne osjećaje do kraja života. But I couldn't. The only way I to Ali nisam to uspjevala i sve to ponovno izlazilo na površinu i jedini način koji sam ja razumjela kako da pobjegnem od toga što je bilo u meni je da ponovno počnem piti alkohol. I hit rock bottom. I had nowhere to turn to i dotakla sam samo dno, nisam še znala uh, kamo da krenem. So, the COVID-19 virus hit the world. I onda je došlo vrijeme kada je se uh, dogodio virus covida koji je pogodio cijeli svijet. And myself and my brother were debating who would go home to Ireland to be with my mother. I brat i ja smo raspravljali ko bi trebao otići Uh, u Irsku da bude sa našom majkom, ko bi to od nas ove trebao napraviti. So two days before the airport shut down I left Australia with an empty suitcase thinking I was going home for six weeks. I dva dana prije nego što je zatvoren aerodrom zbog lockdowna, uh, ja sam otišla u Irsku, otputovala sam u Irsku s avionom, misleći da idem tada samo na šest dana. Little did I know that I would never return. Nisam tada znala da se e, doslovno nikada više neću vratiti u Australiju. I came home severely depressed, but happy to my family with a fake smile on my face. E, došla sam kući jako, jako depresivna i slomljena, ali, ali da bi usrećila e, svoju obitelj imala sam lažni osmijeh na licu. Every opportunity I had to go for drinks, I would run. Svaku priliku koju sam imala da bi, da bi otišla piti, eh, ja bi skoristila. It just got worse and worse. I didn't know where to go to with this big secret. I postajalo, postajalo je sve gore i gore i nisam znala gdje i komu se obratiti eh, sa ovom tajnom koju sam imala u sebi. I hid the pain for so long I started to get good at it. E, tako sam dugo skrivala uh, bol u sebi da sam je, baš postala jako dobra u tom skrivanju. But little did I know my mother would get sick with motor neuron disease in March this year. Ali nakon svega moja majka je dobila novu bolest uh, neuronskog tipa uh, i to se dogodilo u, u, u ožujku ove godine. And I, this was the end of my life. I tada sam mislila da je to kraj moga života. I didn't want to be here anymore. Nisam tada željela više biti tu gdje sam se nalazila uopće. I felt very suicidal thinking maybe if I just went first I w the pain would be easier i bila sam, imala sam samobilačke misli i mislila sam e, jednostavno da je najbolje da, da, ulakšam, da se ulakšam da to i napravim. So, a to ta bolest koju je neuronska koju je, koju je, moja majka dobila je da joj se od glave do pete oduzimaju jednostavno sva osjetila, mišići i s vremenom se potpuno osoba postane nepokretna. I na kraju dogodi se smrt. Very soon. Vrlo brzo, vrlo progresivna je ta bolest. I woke up every morning crying. I would cry when I went for a walk. I'd cry before I went to sleep. It was uncontrollable i stalno sam plakala kada sam se probudila plakala sam kada sam išla u šetnju uh, plakala sam kada sam išla spavati plakala sam znači jednostavno to je bilo nešto što nisam mogla zaustaviti ali sam prema drugima imala drugo lice i, i željela sam da e, želja mi je bila da drugi misle kako sam ja sretna a ne da uistinu umirem iznutra i I grew up in a family of Catholics, a Catholic family. Jaोदरa sam u katoličkoj obitelji. And I would be sitting in bed with my mother praying the rosary and praying, but not really praying with the heart. I tjecha se da kada sam sjedila sa svojom majkom na krevetu da smo molili krunicu, ali ja sam samo molila onako, nije to bilo prava molitva sa srcem. It was just to make her happy. To je bilo samo zato što sam je žela usrećiti. So a family friend knocked on my door asking would Amy like to come to Medjugorje? Jedan obiteljski prijatelj je pokucao na naša vrata i pitao je Emi, uh, e, želi li Emi e, ići u Međugorje? He asked your mother or... Myself. E, on je pitao mene, želi li ja ići u Međugorje? They could see the pain I was in thinking that it would help me. Uh, oni su vidjeli u meni bol a i mislili su da bi mi to moglo pomoći. Uh, nobody knew about your your sexual abuse. Only my brother. I Pitao sam jeliko znao za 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 to da je seksualno napastovana uh, i niko nije znao osim njenog brata. Mm. So I accepted the offer of going to Matagori for a week i prihvatila sam uh, tu ponudu da odem u međugorje na uh, tjedan dana i i čula sam da se u međugorju događaju uh, čuda i išla sam željela sam doći tu zato što sam željela da se dogodi čudo uh, mojoj majci da ona ozdravi But little did I know the miracle and the healing was for me. Jesus wanted me. Ali ono što tada nisam znala je da sam ja trebala čudo i da Isus mene želi ovdje. From the first night onwards here in Medjugorje. Here in Medjugorje. Uh, od prve, prve večeri kada sam tu došla pa prema, prema naprijed. A couple came to pray with the group. Ja e, sam sa grupom And I felt very touched by these prayers it felt it spoke to my to my soul I, i bila sam jako dotaknuta sa tim molitvama i dotakle su me uistinu duboko u dušu I printed out a photo of my mother to bring to the top of Cross Mountain isprintala sam sliku svoje majke kako bi ih je odnijela na brdo križovac tu u Kojiša Međugorje. So at each station of the cross I cried and cried till I hit the 14th cross. I na svakoj postaji dok sam se uspinjala plakala sam, plakala sam sve više i sve je tako bilo dok nisam došla do 14. postaje križ, križnog puta. Once I got to the top of the mountain at the 14th cross i prayed and cried on my knees to the Lord, telling him I can't do this anymore. I was handing my mother over to the Lord. I na to, to što se dogodilo na 14. Posta i kleknula sam i plakala sam i govorila sam uh, ove riječi gospodine, uh, ja više ovako ne mogu, pomozi mojoj majci, molim te. I gave him all that pain and stress and worry of my mother. Sve sam ono što sam nosila u sebi, taj stres, Evo, i, i, moju majku, sve sam to predala. I couldn't take it anymore. Nisam više mogla sama nositi to. And once I did that, I walked back down the mountain like with a sense of relief dropping my shoulders. I kada sam to tako napravila, osjećala sam kao da sam sve to gore ostavila i silazeći kao da mi je pao jedan veliki, osjećala sam kao da mi je pao jedan veliki teret sa mojih ramena i jedno veliko olakšanje je to bilo. I knew there was a shift, but didn't know what. Znala sam da, da je to bio teret, ali nisam znala točno što je to bilo. So, I went to, I knew there was confession outside of St. James's church every evening at five a, čula sam i znala sam u stvari da ispred crkve tu u Međugorju da je od 5 sati poslijepodne podne, da je ispovjed svaki dan. Confession was recommended a lot once I got to uh, Međugorje. Kada, od kada sam došla u Međugorju, ispovjed nam je uvijek bila uh, predlagana kao nešto što, što moramo napraviti dok smo u Međugorju. For the first two few times I went to confession, I would make up things in my head prvih nekoliko puta kada sam išla, izmišljala sam stvari u, u, glavi. I didn't realize what, that it wasn't making any difference, so I prayed and asked the Lord and our blessed Mother Mary to show me what I needed to confess and who I needed to forgive. I dok sam, prije nego sam otišla tu u međugore na ispovjed, molila sam Isusa i našu nebesku majku, Gospu, Što reći za so I seen an Irish priest sitting outside, and I sat with him. And in that moment, I asked, I told the priest that I was willing to forgive the man who sexually assaulted me. I vidjela sam jednog svećenika, irskog svećenika koji je sjedio e, pored crkve Svetog Jakova koji je ispovjedao i kada sam sjela rekla sam e, tom svećeniku da sam spremna oprostiti e, toj osobi sve ono što mi je napravio, odnosno to, to što me je seksualno iskoristio. E, you, when you said you right way you said that yep. at that moment, yep. nothing else, first, no, sentence. first sentence. I, to mi je bila prva rečenica koju sam rekla, znači čim sam sjela, odmah sam to izgovorila da sam mu spremna oprostiti. I was willing to, I was willing to forgive my father for leaving and my family. Bila sam spremna oprostiti ocu koji je napustio našu obitelj. And all the people who, who hurt me. I svima onima koji su me na neki način povrijedili. I wasn't able to To be in the pain anymore. I needed to, to be released from it. Na neki način, uh, te bole. After the absolution, the, the priest gave me penance to go sunbaden. But sunbaden to me thought it was a tannin, but he meant adoration. nakon što me odriješio od mojih grijeha, dao mi je pokoru da se moram, rekao mi da se moram osunčati, ali ja sam to na početku razumjela kao da dobijem, malo mi je bilo to smiješno da čuti kao da dobijem boju od sunca, ali u biti on je mislio da odem ispred Isusa na, na Sveto sve to euharistijsko oklanjanje. He told me to go to adoration for one hour, so I went Rekao mi je da odem uh, na klanjanje jedan sat i otišla sam. Uh, you went that went, very night. I went the following day at two. Uh, znači in the Adoration Chapel. Yeah, two. Uh, i, I nisam otišla taj dan, već sam išla, pošto nije bilo taj dan klanjanje, već sam otišla idućeg dana u dva sata poslje tu u kapelicu uh, klanjanja pored Crkve Svetog Jakova u Međugorju. So I waited outside the Adoration Chapel at for it to open. Čekala sam uh, ispred kapelice uh, uh, da se kapelica otvori jer se ona otvara točno u dva sata. I said I go in for the hour and go to, ad go to the Divine Mercy Center at three Rekla sam da ću otići uh, u, u, u dva, da će biti sat vremena Uh, u, u toj kapelici klanjanja i nakon toga da će otići u jedno drugo na jedno drugo mjesto koje se zove Divine Mercy. So I sat in adoration and at 28 minutes past two I looked at my phone I sjedila sam tako u kapelici klanjanja i 28 minuta nakon što sam unutra bila pogledala sam na telefon and I started to get an overwhelming strong scent of roses that I've never before. znači pogledala sam na sat, vidjela sam da je prošlo 28 minuta i točno tada sam počela osjećati jedan uh, snažni miris ruža koji nikad u životu na takav način nisam osjećala. I gledala sam oko sebe misleći možda imaju ruže tu u, u, kapelici klanjanja, ali nije bilo uh, ništa, nije, nije, bilo uopće ruža. So I look, I spoke to the lady next to me that I didn't know and asked her does she smell the roses? I onda sam se okrenula i pitala sam uh, ženu koja je bila uh, pored mene, je li ona možda osjeća miris ruža, tu ženu uopće nisam poznavala. So I turned back around and closed my eyes and repeated, o oh, most sacred heart of Jesus, I place all my trust in you and I couldn't stop crying. It was uncontrollable. I tada sam se okrenula od nje i zatvorila sam oči i rekla sam uh, presvjetom srcu Isu da je, dajem svo povjerenje u njega i počela sam tada nezaustavljivo plakati. I, I didn't know what was happening. I didn't realize what was going on. So Before I went to confession again at five o'clock. I nisam znala što se događa, ni i prije nego što sam uh, ponovno otišla na klanjanje u 5 sati uh, so you went the following day again. The same day. Yeah. Uh, you you went for, uh, and then again the, the next, next day. Next day. Yeah. Znači, bila sam uh, kao što sam pričala, bila sam na i ispovijedi dan prije klanjanja i ponovno znači idući dan nakon klanjanja sam odlučila ići na na ispovijed I needed to ask the priest what was going on so I set before I said my confession I spoke to him about the situation in narration I trebala sam svećenika da mi razjasni to što mi se dogodilo i prije nego što sam uh, uopće počela se ispovijedati, ispričala sam mu što se dogodilo uh, tog dana u kapeli pseklanjanja. He started laughing and clapping his hands, laughing with joy when I spoke to him and I couldn't understand why. No, on se počeo smijati i pljeskati rukama uh, od sreće, a ja nisam znala uh, zašto se to događa. Voz da the same priest or, or... a different priest? Uh, i to nije bio isti svećenik koji me je rekao da idem na klanjanje, to je bio jedan drugi svećenik. He said, I was willing to forgive those people for hurting me. On mi je rekao, zato što sam ja bila spremna uprostiti svim ljudima koji su me povrijedili. I received graces from Our Lady. Do, uh, primila sam milost od uh, gospe and the the strong scent of her, of the roses was like her presence with I, me i, i taj snažan miris ruža uh, je bila, bio znak njene prisutnosti uh, kod mene sa mnom i i i couldn't stop crying, but it was of joy. i i i i i i i i ne zbog tuge ja već plakala sam od radosti i mira koji sam osjećala. After leaving the confession, I never felt as much joy in my 29 years at the time. I kada sam napustila tog dana svećenika, odnosno kada sam završila sa ispovijedi, In the moment in adoration, I felt, after smelling the roses, a warm feeling over my body, over my heart, like it was filling up my heart with love. and peace. It was a warm, tingly sensation, which I now know, which is the Holy Spirit. That that, in, uh, kada sam bila, znači, tada u kapeli osjećajući taj miris uh, ruža, još, još ću reći kako uh, mi se srce osjećala sam kao da mi se srce ispunja jednom toplinom, jednim uh, toplim osjećajem jedne velike ljubavi. I with it with the excitement I ran to fe, to get wifi to ring my my mom to tell her i od uzbuđenja čim sam izašla sam uh, istrčala iz kapelice sam u biti istrčala i, i potražila sam internet signal, signal kako bih zvala moju mamu da je ovo sve ispričam i wanted to tell her about the smell of the roses she was so happy she had experienced the same before i ispričala sam joj to što mi se dogodilo o tom, uh, o tome kako sam osjetila kako mirišu ruže i ona je bila tako jako sretna i rekla mi je da je ona to jednom doživjela. Because I was so humble of open and surrender myself and forgiven the people who had hurt me, my journey with Our Lady and Our Lord has just fast paced. I kako sam tako bila jako ponizna i otvorena i spremna oprostiti uh, ljudima koji su me povrijedili, E, moj, moj putovanje i moj susret sa go, s gospom Isom je uistinu istinu se tako dogodio brzo. I wanted to know more about this feeling I was having, so I prayed more, I did the rosary more, I wanted to know more about Jesus, I wanted to know more about the Bible. I odjedno su se u meni probudili svi ti osjećaj da sam željela više saznati o svemu tome osjećaju koji sam imala, željela sam više znati o Isusu, Molila sam više krunicu, želila sam više čitati Bibliju. Something had shifted, I wasn't the same Amy anymore. Nešto se tu pokrenulo i nisam više bila Amy koja sam bila prije nego što se ovo dogodilo. I, I felt that something has, had really changed and I wasn't sad and depressed anymore. I ono što se još dogodilo, znači vidjela sam da se nešto uh, dogodilo i, i ono što sam osjećala uh, kada sam došla u Međugorje, uh, promijenilo se, nisam više bila tužna i depresivna uh, uopće. Uh, this all happened, what day uh, your journey here? The 24th of April. How many days you stayed uh, here? When it, happened, when it happened? Two more, 26th. 20 no I mean how many days two three days four days you were in Međugorje when this happened you were one week and I, then this wh wh happened what day when it happened it was third day, day. znači pitao sam Emi ko, nakon koliko dana pošto ona u međugorju eh, kao što je rekla to je bilo sve u, u, u me, kada je došla u travnju i, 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 na tjedan dana je došla, a sve ovo o čemu nama ona sada tu priča, to se počelo događati trećeg dana, znači samo nakon tri dana boravka u Međugorju. Sve se promijenilo. I didn't feel like run into the alcohol and drink or the alcohol and drugs like I, normally would. I nisam osjećala da trebam uh, uopće više ići uh, i tražiti alkohol ili, ili, ili piće, uh, alkohol ili drogu kao što sam to prije uvijek radila. You didn't I, have desire at all? I, hadn't, I had zero desire. Imala sam uistinu, znači uopće nisam imala želje da pijem ili da se drogiram. To je samo nestalo, znači oslobođena sam bila. Čudo se dogodilo. I wanted to understand and know what this feeling was, where this love and joy came from. I, i želeo sam znati kako se to dogodilo, dakle je to sve došlo, ta ljubav i ta, ta radost, kako je to ušlo u mene. So the more I was in oh, the more I was in Metrogori um, the more I wanted to stay so my group from Kilkenny left after the week but I stayed for five weeks by myself i osjećala sam se u Međugorju dobro i, i sam više saznati o svemu tome i nakon što je evo, ova grupa s kojoj sam došla, oni su i otišli kako je bilo planirano nakon tjedan dana, ali ja sam odlučila ostati u Međugorju, produžiti svoj boravak na pet tjedana. And that's where I really started to get to know Jesus and Our Lady. I tada sam u tom periodu što sam tu ostala, sam stvarno počela upoznavati bolje Isusa i Gospu. They, Jesus and Our Lady placed people on my path that I would never be in contact with, with, with before, my life. Uh, Isus i Gospa su počeli meni predame dovoditi ljude, upoznavala sam ljude koje nikada prije ne bi imala priliku upoznati. I started to mingle with people with the same experiences. Počela sam uh, se uh, družiti sa ljudima koji su imali slična iskustva mome. And it helped me to realize that I, wasn't alone. I tada sam počela uh, svaćati da nisam sama on this on the journey I was overwhelmed by the love the compassion that each person had in Međugorje. i tada sam dok sam tu bila uh, sam bila oduševljena sa tim osjećajem uh, ljubavi i susjećanjem koji su svi oni koji su bili ovdje u Međugorju imali. It felt like a second home to me now. I sada Međugu, na Međugorje gledam kao da mi je ovo drugi dom. In mass one morning I felt the two priests were like laughing down from the altar at me. I jedne, jedne za vrijeme jedne mise ujutro uh, osjećala sam se kao da uh, dva svećenika sa oltara kao da se osmijehuju prema mene. I was wondering why i was feeling that way so as i was leave walk into my hotel one day after mass i razmišljala sam zašto to tako osjećam uh, i dok sam išla uh, kući prema hotelu i met one of the one of those priests um at a shop i upoznala, upoznala sam jednog tog svećenika u jedno, jednoj jedno suvenirnici i, i počela sam s njim razgovarati i asked I said father I feel like you're laughing at me down from the altar. I rekla sam mu otvoreno oče uh, osjećam kao da svi meni smijete sa oltara. I was going to walk past this shop but I felt something inside me wanted me to turn around and talk to you. Uh, mislila sam samo proći pored suvenirnice, ali sam uh, osjetila da trebam ući ovdje i da trebam razgovarati s vama. On. Uh, on mi je rekao da sam obasuta. Uh, sa darovima. Keep going and I just couldn't stop crying saying I know, I know, I know. Rekao mi je samo nastavi tako i idi naprijed. Uh, u tom uh, na taj način i ja sam rekla znam, to znam. My journey with the Lord is, is increasing more and more every day. I moje moje putovanje sa Gospodinom se svakim danom sve više i više uh, povećava. I've received many gifts and blessings from the Lord because through my humility and my openness to surrender to Him. I started to wake up every morning really excited to just hear Jesus' name preach or talk about Him to. to learn more about him from the morning I my eyes till I went to sleep. Čim otvore noći želim uh, mu se moliti, želim što više znati o njemu, pričati drugima o Isusu. I felt like I fell in love with him. Osjećam se kao da sam se zaljubila u njega. I had an opportunity this year again to come back to Međugorje i ponovno ove godine sam dobila priliku da se vratim tu u Međugorje. So I left Ireland on the 15th of August and I will, I'm now here till the end of October. Napustila sam Irsku, skočila sam iz Irske 15. kolovoza i, i bit ću tu Međugorju sve do kraja mjeseca listopada. I didn't know and I, why I was being called back here ja nisam znala zašto ponovno sam na neki način pozvana da se vratim u Međugorje. If anybody that comes to Međugorje is not coming for themselves, they are called by Our Lady. Ja želim reći da svi oni koji dolaze u Međugorje i oni koji se vraćaju ne dolaze tu zbog sebe, jer su oni pozvani od Gospe da dođu ovdje. Our Lady calls you here to bring you back closer to her son. A, Gospa nas zove ovdje kako bi e, nas Sinu. so i wake up every day open and surrender myself to the lord I I se, se to be used as a vessel to glorify his name and exalt his name e, kako bila oruđe, e, da bi ime. by preaching the gospel e, o svom, o the good news that our lord died for us

on će vas susretiti gdje god se vi nalazite. And once you're open and surrendering to receive, you have your own free will. I, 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 kada ste otvoreni e, za taj susret, imate svoju slobodnu volju. You will become a new creation like me. I, i, I ako se odlučite za njega, postaćete nova osoba kao što sam ja postala. I have never been so happy So joyful so humble in my whole 30 years. Ja e, nisam bila nikada tako sretna, tako poneizna, tako tako ispunjena ljubavlju u svojih 30 godina. All because of Jesus Christ who saved me. I sve zbog Isusa koji me je spasio. I sada znam da sam ja Božji rijet. And Jesus Christ is Lord. I Isus Christ je naš gospodin. Thank you, Amy, and I will ask you a few questions. Yeah. Evo, zahvalio sam Amy na, na ovom uh, njenom svjedočanstvu, pa ću joj postaviti evo ja nekoliko pitanja. Uh, uh, prvo ću pitati Amy uh, što se dogodilo sa njenim zlostavljačem. Je li kada odgovarao za ono što je napravio? Uh, what I would like to ask you first, Uh, what happened to your sexual, uh, uh, what's the word in English? Uh, uh, Perpetrator. Yes. Yeah. What he did, did, he, did they took he, take him? Did he go to prison or anything? Did so, you char may press charge? So I, before I left, I wanted to press charges, but he went to, to a different state in Australia. Uh, prije nego što sam odšla iz Australije, željela sam ga tužiti, ali on je otišao u jednu drugu državu unutar Australije. The, they couldn't guess the perpetrator. Nisu, nisu ga mogli uh, optužiti. As he traveled a lot with his work. Jer je on puno putovao. And from what I know to now he is still Roman free. I, i ono što ja znam uh, on je uvijek još uvijek slobodan. I have zero resentment. I pray and I pray to the Lord that he, that the Holy Spirit will come down upon him. U, nisam u istinu, evo mogu reći da nisam u, u istinu ljuta i stvarno molim se za njega da, da Duh Sveti se spusti na njega. I pray that the Lord will bless him. Molim se da ga gospodin blagoslovi. That it's for his will. E, da je to za njegovo dobro. And all that All that is in Jesus hands. I sve to u istom rukama ja sam mirna. I peace. Yeah, ja sam u istinu mirna. Strange to hear, uh, uh, govori me da je to u istinu čudno ovako za uh, čuti da, da ona je uh, tako mirna što se tiče osobe koju je seksualno napastovala. Uh, really strange to hear this. Usually people, they are angry and they cannot forgive. And uh, this all happened just because one week vik mm -hmm. in Međugorje. Evo, rekao sam Emi da, da, je to uh, čudno za, za, čuti što ona govori i da se to sve dogodilo samo za bog jednog tjedna u Međugorju. Votkenju um, uh, what can you... There are uh, many people probably with similar experience mm -hmm. uh, like you who had and uh, is there a message for them you know what what kind of message because they are angry they are full of uh, hate or i don't know uh, is there a message uh, for those kind of people because they are drinking they are taking drugs they are maybe sexually abused uh, what can you can you say to those people Uh, rekao sam, rekao sam, pitao sam i što bi ona mogla poručiti osobama možda koje, koje imaju slično iskustvo kao i ona, koje su seksualno ili napastovane ili piju ili se drogiraju, koja je njena poruka tim osobama, kako da se ponašaju u tim situacijama? For people going through the exact same experience as I did, Za osobe koje prolaze ili su prošle iskustvo kao ja. Of a survivor of sexual abuse, Koje su bile žrtve seksualnog napastovanja. My message to you right now, Moya porka It is not your fault. To nije, e, vaša Niste vi zato the way that I find found that helped me was by opening and surrendering to Jesus Christ. način na koji sam ja uh, se nosila s tim je taj da sam se ja otvorila i predala u ruke Isusu Kristu. Through the sacrament of reconciliation, confession. Uh, kroz sakramenat uh, pomirenja, odnosno sve te ispovjede. Through confession and forgiveness, I was set free from bondage of, of, from the enemy. Uh, kroz uh, ispovedi, oprostite, ja sem se osvobodila uh, uh, svojega nevrijatelja, od ropstva, v katerem je on mene držal. A dogod krijete to u sebi, to će to iskoristiti kao da ste vi krivi za sve to skupa što se dogodilo. But Jesus died on the cross for each and every one of us with his precious blood cleansed us from our sins. I, ali Isus je umro za sve nas na križu i, i njegova presveta krv nas sve pročišćava i slovađa. And set us free and broke those chains of bondage i i te ti lanci pucaju uh, koji nas drže u robstvu my advice would be to tell a friend tell a family member moj savjet je prvi da kažete uh, prijatelju što se dogodilo da kažete možda članu svoje obitelji for help da pitate pomoć and especially tell the Lord that you forgive them. I posebno da kažete gospodinu kako opraštate to što, što su vam napravili. And you will be set free. I bit ćete oslobođeni. From all the pain and hurt. Od sve boli i patnje. There will be no need to use drink or alcohols or anything to fill that pain in your heart. Neće biti potrebe da uopće uh, uzimate drogu ili da uh, uzimate alkohol kako bi olakšali bol koju nosite u svome srcu. Jesus Christ will fill that hole, that pain abundantly. Isus Krist će potpuno ispuniti e, vaše srce i odagnati tu bol. He is the way, the true and the life. On je put, istina i život. And I'm forever grateful. I zauvijek sam na tome zahvalna. Uh last question. Ja. Yep. još jedno zadnje pitanje pošto smo se evo, približili kraju emisije. Uh what you shared here it really showed how much gore is simple. Mm -hmm. Without not many words, mm -hmm. not complicating things. I don't know, this is uh, just, you know, a simplest place you should come here and let go surrender. Mm -hmm. So this is Your, your life in a way is a proof that really our lady is here many people still they have doubts about Međugorje, but you didn't take a pill to get well you were cured here through the help of our lady and Jesus so this proves that she really exists here am I right you are 100 percent right she uh, calls uh, me here uh some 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 of pitao sam emi i rekao sam u biti da ovo kako je ona ono što se njoj dogodilo u tako kratkom periodu ovdje u međugorju je dokaz kako naša nebeska majka gospa uistinu je ovdje da se ukazuje ovdje da, da iako mnogi još evo i dan danas nažalost tu to sumnjaju jer ono što se njoj dogodilo dogodilo se zato što ona, ona tu došla i molila se i, i, i ozdravila je na neki način, ne, ne, tako što je popila neku tabletu koja je mogla pomoći, već u istinu joj je dobila do Isusa. I mi kaže da je to tako, da sam sto posto uprav da je to tako. A, here a day I, kad se ovdje samo jedan ili dva dana čim dođete, osjećate taka mira, a znamo kako našu gospu ovdje za ovu kraljica mira. I feel like she took my hand like a mother with a child. I osjećam da ona uzela moju ruku kao što e, obično uzme majka za ruku svoje dijete And brought me straight to her son who is, the salve, who, who is our salvation. I direktno me dovela svome sinu koji je naše spasenje. Jesus is the way to eternal life. Isus je put prema vječnom životu. And I'm being brought there because of our blessed mother bringing me here. I ja sam e, doveden na njemu zbog e, toga što me naša nebeska majka dovela ovdje. I can never thank her enough. I nikada joj neću na tome moći dovoljno biti zahvalan. She is my heavenly mother. Ona je moja nebeska majka. And Jesus is my heavenly father. I Isus je moj nebeski otac. And I've never been as happy. I nikad nisam bila tako sretna. So you now have a They were always there. I just didn't know. E, kažem da evo, kako je nju napustio otac kad imala samo tri godine, e, sada ima kompletnu ponovno obitelj. Uh, gospu kao majku, Isusa na neki način kao oca. Emi kaže da su oni uvijek tu bili, samo to nije do sada znala. My life is complete, I'll never be alone. I moj život je sada potpun i nikada više neću biti sama. Amen. Amen. Thank you, Emi. Thank you very, very much for having me. Uh, You're welcome. Uh, zahvalio sam Emi. Uistinu, je ovo uh, bilo jedno svjedočanstvo koje je trebalo čuti i samo nam potvrđuje ono što se ovdje u Međugorju događa, e, najdublje rane koje mnogi koji ovdje dođu nose, razne poteškoće, grijehe evo, ili kao što je bilo u, MI, u slučaju EMI, e, da je bila seksualno napastovana, da je bila ovisnica, sve je to kao rukom odnešeno. Znači ovdje u Međugorju se stvarno čuda događa, Miracles, Cup and Hero Međugorje dragi slušatelji hvala vam što ste bili s nama što ste pratili još jednu emisiju arka. svima vama želimo uh, odavde da, da sve ono što sve one poteškoće koje vi imate evo mi ćemo uh, mi ćemo se moliti za vas uvijek se molimo za sve vas koji nas pratite prikazujemo vas u našim molitvama svi vi koji možete doći u međugorje evo neka ova emisija bude poticaj da dođete i da se i čudo dogodi i u vašem životu i u životu vaše obitelji. Svima vama želim obilje Božjeg blagoslova i naravno, naravno neka vas sve prati zagovor naše nebeske majke, kraljice mira.